Tema je moja u miru ovoga povezujuća kultura i promjena. Kad je riječ o povezivanju ljudi koji djeluju u umjetnosti, kulturi općenito i u obrazovanju, ja mislim da tu ne treba nikakvih posebnih dodatnih napora radi pomirenja. Moje dojam je da taj proces teče i nezaustavljiv je i da ide dosta brzo. Nepomirenje i neprijateljstvo i nepomirenje koje smo, nažalost, doživjeli, ili svjedoci, brzo to, relativno brzo to prolazi. Pogotovo ne treba govoriti puno o pomirenju među ljudima koji pripadaju u ovoj kreativnoj oblasti, koji rade na kulturu, na duhovnosti, to je infrastruktura, na duha, bez koje nema napretka ni mogućnosti. Uništiti obrazovanje, kulturu i umjetnost znači onemogućiti to društvo da napreduje. Bez kulture, u najširem smislu, društvo tone u mrak. Bez mogućnosti da se brzo oporavi. Naš problem ove oblasti, problem cijelog društva, već sada i u budućnosti je materijalno stanje u ovoj oblasti, u najširem smislu. Počnemo od obdaništa, vrtića, obdaništa, osnovnih škola, srednjih škola, fakulteta i tako dalje. Stanje je veoma loše. Ne samo da nema novaca, nego je ovo društvo, ova vlast, a to moram otvoreno reći, jednostavno stavila u ćošak, zanemaruje cijelu tu oblast, smatrajući je i javno je nazivajući potrošnjom. Dakle, svi oni koji rade u obrazovanju, nauci, znanosti, kulturi generalno, su samo društvo potrošači. Oni samo troše. E, to je institucionalno nedopustivo, jer je potpuno jasno, i svi to znaju, iskustvo, povijesno iskustvo čovječanstva, govori sasvim drugo. Nema bolje ulaganja od ulaganja u obrazovanje, u znanost, u nauku i kulturu. Da ne bi puno opisivalo stanje, samo bi spomenuo nekoliko primjera. Mislim da je nedopustivo da jedan centar za obrazovanje izdaje 146 različitih diploma, papira u stvari, iza kojih vjerojatno niti ne stoji puno znanja, jer ga nisu mogli steći, nemojmo gdje steći, nema uvjeta ni za praktičnu nastavu, ni za teoretsku nastavu. Posljedica, ovo je jedna od posljedica institucionalne greške, dakle u sistemu, greška u sustavu, što je obrazovanje spušteno na razinu županija. To u svijetu nema nikog. Može na razinu oblasti, to imaju i Švicarci, imaju i Nijemci na razinu država, u njih
20, ali spustiti nam da živim. Ostalo, praksa i ovo što nam se događa, najbolje svjedoči kolika je to greška bila. Po mome sudu, te stvari treba promijeniti i ja ne volim riječ centralizacija. Ona pomalo negira slobode i tako dalje. Međutim, ja mislim da nema države u svijetu koja nema ministarstvo obrazovanja, sporta, kulture i tako dalje. Zovu ga kako ko. Zašto ovo govorim? Nama prestoje, u ovom društvu prestoje značajne promjene. To je jedno i političko pitanje u prvom redu. Te promjene će se dogoditi. Teško je reći kada, međutim, do njih mora doći. Od vrha do dna, od političkog sustava, pa do ovih detalja o kojima sam već govorio. Meni se čini da je ovo trenutak ukazati na mogućnost i na šansu da se ova najugroženija kasta, ružna riječ, dakle, oni radnici na kojima se temelji jedno društvo, prosvjetari, umjetnici, djelatnici u kulturi, da oni se izbore za svoju normalnu. Jer to nije samo borba za se, nego je to borba za budućnost društva i ove zemlje. Promjene kakve će točno biti, ne zna niko. Ali ja želim apelirati i ovim putem da ova oblast, dakle svi sudionici u ovoj bitnoj infrastrukturi obrazovno-kulturnoj budu spremni na promjene i da predlažu ono što će ozdraviti ovu oblast i učiniti je prihvatljivijom i povoljnijom nego je sada. Povijest uči definitivno da nema kulture, nema umjetnosti i nema napretka u društvu, u oblasti koja jedva tavori, koja jedva sastavlja kraj s krajem. Najveći pjesnici i najveći književnici u različitim zemljama su postizali vrhunske rezultate čije knjige, ne samo knjige, nego i slike, i sada čitamo i gledamo, su se događale u vremenu, ako ne blagostanja, onda barem pristojnog života. Nikad u Rimu, vjerojatno, ne bismo pamtili Vergilija, Ovidija, Horacija, Cicerona, Seneku i tako dalje. Sva ova imena koje obilježavaju jednu kulturu živjela su u jednom stoljeću, kad je Rimsko carstvo bilo na vrhuncu moći. Ali kad se živjelo dobro, kad su slobode i demokracija bili na visokoj razini i ne može drugačije. U siromaštvu, nažalost, ne cvjetaju nijedna od ove oblasti o kojima govorim. Biti gladan, a stvarati ne ide. Biti gladan, ne bukvalno gladan, ali nezadovoljan. I u neimaštini nema napretka. Kako doći do promjena u ovoj oblasti? Po mome sudu, za njih se za bolji položaj treba se izboriti.
ljudi koji, o kojima govori, da ne ponavljate, 3-4 oblasti, su u prirodi tihi, nenametljivi, agresivni, nedovoljno agresivni. Oni su jednostavno, što mi kažemo, kulturan svijet. I njih niko ne zavezuje, termin koji Mađarija dobro razumije. Vlast svaku treba pritiskati, pritiskati intenzivno, stalno, sistematski, da se dođe do određenih rješenja. Pogotovo ovu vlast koju, nažalost, već dugo imamo i koja nas dovodi u cijelu ovu situaciju. I tamo i ova, ono razlikuje ni Republiku Srpsku, ni Federaciju, a nažalost ni Srbiju, ni Hrvatsku, ni sve one zemlje koje su nastale iz one nekadašnje države, koja nije bila dobra, ali je ove temeljne stvari bitne za razvoj jednog društva ipak država na razini koja je bila prihvatljena. Ovo će neki prozvati jugonostalgijom. Zovite kako hoćete, međutim, ja dobro pamtim vremena kad sam bio profesor, a bio sam 15 godina srednjoškolski profesor, kad se živjelo polje, kad je sistem funkcionirao, kad nije bilo kupovanja ocjena, ni diploma, ni papira, bilo kakvi, bilo je nezamislivo dati profesoru, kupiti ga voće, jajima, novce, da bi im dao nekakvu prolaznu ocjenu. Teško ćemo se vratiti na ta vremena, međutim, jednoj stvari moramo biti svjesni. Promjene slijede i bit će prilika i nam iz ove oblasti da uradimo ono što će i nas i društvo učiniti boljim i srednjim. Na koji način? Pazite, mi imamo institucionalno, imamo Akademiju znanosti nauka. Imamo u njoj osobne oblasti, dijelove koji se bave ovom problematikom. Imamo sveučilišta, univerzitete, imamo na njima i filozofske fakultete uglavnom. I to su ti subjekti koji uz jednu aktivnost, teško je sada meni reći koji je to modus operandi, ali ako znate da slijede promjene i da su nam te promjene šansa da poboljšamo taj ovaj svoj položaj, neko mora povući, neko mora učiniti ono bitno da do promjena dođe. Mi imamo i u skupštinskim organima, jednom i drugom parlamentu, ljude koji su zaduženi za to. Dakle, jedna sinergija od dozgor prema dolje, dogma, mora napraviti prijedloga, biti spremna da u pravom trenutku uradi ono da bi se situacija bitno primjerila tamo našoj budućnosti. Za sad nije dobro. S obzirom da smo prekoračili termin, rezime ovoga o čemu sam govorio je ne treba se puno baviti, brinuti za pomirenje, jer u narodu taj proces već teče. I ova oblast o kojoj sam govorio, to je druga točka, mora pritiskati vlast da bi se došlo do poboljšanja određene sprave.
nepodnošljive situacije. To su te dvije stvari, su da resim ne ovoga o čemu sam govorio, hvala vam lijepo.